Dobro jutro, pjevaju ptice. Dobro jutro, zlatne ravnice. Dobro jutro, široke gore. Dobro jutro, najljepše more. Dobro jutro, moja predivna, moja jedina, moja preljepa zemlja Hrvatska. Dobro jutro. U nastavku ćemo se baviti pristupačnom turističkom ponudom. Dakle, turizam koji je zbilja pristupačan za sve, bez obzira radi li se recimo o gluhim ili nagluhim osobama, možda slijepim ili slabovidnim osobama ili osobama s nekim drugim invaliditetom. Održana je konferencija na tu temu 8. svibnja u Zadru. Koji su zaključci i što zapravo treba, na čemu treba raditi u Hrvatskoj, razgovarat ćemo u sljedećim minutama. Evo, pridružio nam se u studiju gospodin Nikola Glibo iz centra Up to date, predsjednik centra Up to date. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošli. A imamo i u Zadru profesora doktora znanosti Zvijezdana Penezića, prorektora za znanost i informacijsku infrastrukturu sveučilišta u Zadru. I sad kad mi kažemo turizam, pristupačni turizam, odmah se naši gledatelji pitaju što to znači, zašto o tome govorimo. Pa ovako, mi kao udruga osoba s invaliditetom kroz sve svoje aktivnosti, ali i kroz ovu aktivnost, zapravo ovu aktivnost, imali smo jedan projekt koji se zove Turbo Turizam bez ograničenja, kojeg provodimo u partnerstvu sa udrugom Kameleoni Svete Nedelje, udrugom turističkih vodiča iz Donat iz Zadra i naravno sa sveučilištem u Zadru. Znači, cilj je nama pristupačan turizam. To znači pristupačni turistički sadržaj za sve jednako. To znači da su turističke usluge, ali i turistički sadržaj u smislu hotela prilagođeni svima. Jer vi danas kad pogledate, ne samo osobe s invaliditetom, nego i starije osobe trebaju malo, ako gledamo arhitektonski pristupačne hotele, da imaju liftove, da nema puno stepenica, ali isto tako s druge strane i turistička ponuda ili proizvodi koje nude turistički djelatnici negdje na terenu, opet moraju biti nekako prilagođeni skupini koja im dolazi. Jer ja odmah recimo bih pomislio na plažu u Opatiji koja je prilagođena osobama s invaliditetom. Ali vi vjerojatno biste baš rekli suprotno. Vi trebate moći doći u bilo koji objekt na Jadranu. Pa tako je. Znači, često se događa, evo na terenu spomenuli ste plažu u Opatiji, često se dogodi da neka lokalna zajednica uredi jedan dio, znači uredi plažu, napravi rampu za pristupačnost osobama u invalidskim kolicima, to je najčešći slučaj, a ono što se s druge strane dogodi da korisnik, turist s invaliditetom ne može doći do te rampe i onda imamo veliki problem čemu ta rampa služi. Isto tako često se događa da se takve prilagodbe izoliraju od ostalih kupača i u većini slučajeva kad turist s invaliditetom dođe na neko odredište, on je uvijek izoliran od svih ostalih. Mislimo da to nema potrebe jer zapravo osoba s invaliditetom ne dolazi sama na turističku destinaciju kao i svi mi ostali, nego dođe sa familijom i zapravo bi trebalo takve sadržaje graditi i razmišljati da bude u sklopu postojećih, ne znam, plaža ili bilo kojeg drugog sadržaja. Profesore Peneziću, prije svega dobro vam jutro i dobrodošli ovako ovim video putem u našu emisiju. Komunikacija je također jako važan dio. Treba znati i komunicirati s osobama s invaliditetom, treba znati pomoći recimo slijepoj ili slabovidnoj osobi. Kako konkretno na tom polju stoje studenti vašeg sveučilišta i što rade kako bi bili što bolji i što uspješniji?
Pa da, dobro jutro još jedan put. Pa naravno, dakle upravo ta komunikacija je jedan od bitnih elemenata i čisto na konferenciji koja je održana u Zadru smo to i demonstrirali na jedan način, odnosno studenti su snimili nekoliko videa u kojima je to prikazano na jedan način kako dakle zapravo postoje poteškoće u komunikaciji sa osobama sa različitim invaliditetom, dakle sa gluhim, sa slijepim osobama i naravno našem odjelu za turizam i komunikacijske znanosti kao jednoj od sastavnica sveučilišta u Zadru radi se vrlo intenzivno na osvješćavanju svih tih aspekata, odnosno unapređivanja potencijalne komunikacije sa svim osobama, posebice znači sa ovim osobama. Dakle, same arhitektonske barijere naravno treba porješavati i ove komunikacijske koje su možda čak i veće, odnosno jer moramo prijeći neke druge barijere kod pojedinaca koji stvaraju otpor, odnosno kako je rekao i gospodin Glibo, vrlo često dolazimo do jedne situacije da se osobe sa invaliditetom teško mogu snaći, teško mogu biti primjene od sredine u kojoj dolaze, odnosno odvajaju ih. Još malo razgovaramo o toj konferenciji. Koliko je hrvatski turizam zapravo spreman za takvu vrstu pristupačnosti? Zapravo mi sa svojim aktivnostima pokušavamo osvijestiti javnost o potrebi prilagođene, pristupačne turističke destinacije svima po principu univerzalnog dizajna, znači da taj turizam, odnosno svi ti sadržaji uključuju sve, a ne isključuju neku kategoriju ili neku skupinu. Pa u Hrvatskoj stvari se kreću na bolje, možemo reći. Naravno da je teško prilagoditi neku destinaciju s obzirom na njezinu područje, recimo Dubrovnik koji je kaskadno ovoga cijeli posložen i koji je na takvom arhitektonskom području, za razliku od nekog, recimo, od Zadra, koji je malo na ravnijem području, ako pričamo o tim nekim arhitektonskim barijerama. Ali generalno, ako gledamo ovoga, što je gospodin Penezić rekao, na onom prvom koraku, informacijskom, komunikacijskom koraku, tu se već dosta napravilo, ali i ovoga, proširila se i svijest samih turističkih djelatnika da i osobe s invaliditetom su jako dobri gosti, da oni nisu samo neka socijalna kategorija, nego su stvarno gosti koji vole putovati i vole posjećivati ovoga razna mjesta. I onda oni sami kad dolaze zapravo podučavaju sve oko sebe, možda koje su njihove potrebe i uče nas kako se ponašati u svim situacijama. Profesore Peneziću, kako biste ocijenili Zadar kao turističku destinaciju kad je ova dostupnost svega i pristupačnost svega i svima u pitanju? Popravljamo se, odnosno postajemo puno bolji u tom dijelu, mada kažem uvijek ima još uvijek mogućnosti za unapređenje, posebice evo mi smo već sada u svibnju, grad je prepun ljudi i znači moramo osvijestiti to da se dakle pojedinci koji imaju poteškoće u kretanju, da im se osiguraju, nećemo nazvat koridori, ali to bi bilo nekako vrlo čudno, ali dakle pristupačnost se popravlja i koliko sam ja upoznat većina zapravo turističkih objekata pruža mogućnost pristupa svim osobama sa različitim teškoćama. Tako da, ali naravno uvijek moramo raditi na tome, znači to stvarati tu društvenu svijest da su prema svim pojedincima moramo biti otvoreni i uvijek postoji prostora za unapređenje. I kakav je vaš plan, profesore? Što ste zaključili na konferenciji? Kakav je vaš plan, profesore? Što se, znači, evo, došli smo do toga, treba raditi na tome, ali na koji način raditi? Pa, dakle, evo, mi ćemo na samom sveučilištu, znači, kroz programe koji postoje na našim studijima, kažem, posebice na ovom modelu za turizam i komunikacijske znanosti, koji je, dakle, obrazuje buduće stručnjake, obrazovanje vodiča, turističkih vodiča, znači dakle osvještavati njih, ali naravno i sustavno raditi kao jedna misija koju mi kao sveučilište preuzimamo na to da osvještavamo širu zajednicu o važnosti ovoga. Dakle, i ovo je jedan od projekata, ali mi se naravno podržavamo sve ostale aktivnosti, podržavamo sve osobe sa teškoćama, počevši od studenata, ali i šire zajednice. Gospodine Glibo, Centar Up to Date, kakvi su vaši planovi i hoćete li možda ovako nešto sad, nakon Zadra održati i raditi u drugim gradovima Hrvatske?
Pa naravno da hoćemo. Ja bih samo ovdje naglasio da i Ministarstvo turizma i sporta sa svojim natječajima, odnosno prati ovu dinamiku promocije turizma za sve. I ovom prilikom mi se zahvaljujem. Naravno da mi nastavljamo i dalje. Mi smo radili i u Dubrovniku, evo sada i u Zadru. Zapravo pokušavamo se širiti na što veće područje Republike Hrvatske, tako da zahvatimo što više turističkih djelatnika sa našim idejama, prijedlozima, sugestijama. Ali najvažnije je da zapravo zajedničkim radom, evo recimo kako sa Sveučilištem u Zadru, kroz odjelo za turizam i informacijske znanosti, to je najbolji način kako zapravo nešto početi mijenjati, a u konačnici i promijeniti. I onda ćemo vam poželjeti puno uspjeha u tome. Hvala lijepa što ste nas upoznali sa osnovnim problemima i vašim planovima za rješavanje. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa, gospodo. Hvala vam.